Opa! Sportski pozdrav, dragi prijatelji i drage prijateljice iz košarkaškog kluba Folka Borovje. Predstavit ćemo naše drage prijateljice, naše sportašice. Ali prije svega vas, poštovani gledatelji, i možemo reći Tina, lijep pozdrav tebi i našim gledateljima. Sa osmijehom i dobrom vibracijom ulazimo u 2018. godinu. Mi praktički teoretski smo već ušli, ali onako live ljudi vole ipak našu komunikaciju. Lijep pozdrav i drago mi te vidjeti. Meni isto tebe, drago vidjeti. Naravno, lijep pozdrav tebi, lijep pozdrav vama, dragi gledatelji i curama u studiju. Napokon nisam jedina cura u studiju. 503. emisija, prva live emisija ove godine. Mi smo se dobro proveli na odmoru. Naši sportaši, neki su odmarali, a za one prave sportaše nije bilo odmora. No, središtu pozornosti je rukomet. Apsolutno, uvijek nekako početak nove godine. Ulazimo sa rukometnim ambicijama, velikim ambicijama. I ovoga puta Eurosmotra u Hrvatskoj domaćini smo. Spladali smo Srbiju na startu. Vidjet ćemo kako će biti u ostalim utakmicama, ali u svakom slučaju dobru vibraciju prenosimo od naših kauboja. S njima smo se družili proteklih tjedan dana. Ostanite uz nas jer ide najava ovog izdanja emisije Sport nedjelju. Sportski pozdrav, vrlo kratko i jasno, rukomet. Analiziramo viđeno do sada na Eurosmotri. Imamo terenske priče, ali i studijskog jakog gosta. Nedad Šoštarić, najbolji rukometni trener u Hrvatskoj za proteklu godinu, bit će s nama u studiju. Govorit ćemo o malom nogometu, onom jakom turniru koji je završio u Križevcima, ali i skijašima sa invaliditetom. Filip Grgić, naš proslavni tekvando olimpijac, u 27. godini oprosio se od svoje sportske ljubavi. Zašto? On sam odgovorit će na to pitanje u 503. izdanju emisije Sport nedjelju. Došlo je vrijeme novih lidera. Oni ne vjeruju u snagu, već u snagu stvaranja. Oni predvode i ne ostavljaju nikoga. Tražiš probleme? Ne. Samo talent. Nova insignija. German technology for everyone. Opel. Budućnost pripada svima. Doživite insigniju. Rezervirajte probnu vožnju na opel.hr. Osvježi se. Budi spreman. Saguaro voda. Samo u Lidlu. Lidl. Fresh food partner Europskog rukometnog prvenstva. Kad dođem u koks, sjednem u svoj boks. Pogledam na šank i kažem daj mi sok. Pogledam u nebo i zaželim si sreću. Pa možda si baš noćas odnesem kunica vreću. Ko zna, možda ne, možda da. Pa jedan lik u koksu diko 70 solnića. A ja bi tako htio da to budem ja. I koks, automat klubovima. Diljem Zagreba. Okušajte sreću. Ču GOGS automat klubovima. Gotov. A sad je vrijeme za mene. Dorina. Pratite svjetske modne trendove. Kombinirate eleganciju i stil. Absolute Shop, Gundulićeva broj 3, u ponudi poznatih robnih marki nudi brojne odjevne kombinacije. Izvrsna izrada, to je ono što razlikuje od drugih. Absolute, doživite sami. Posjetite KTC, najpovoljnije supermarkete, najopskrbljenije poljoljekarne, suvremene benzinske postaje i najbolju ponudu u našim restoranima. Nudimo vam odličnu kvalitetu i najpovoljnije cijene. Provjerite sami. Vaš KTC.
Dobrodošli nazad u naš studio, dragi gledatelji. Možda je nova godina, ali mi sve po starom. Pa tako u mojim rukama naš partner emisije, sportski tjednik Max. Kako te piše Pako Čavar rukometno... gleda? Kako te Pako Čavar gleda? Aha, prosti. Rukometno ludilo počinje. Počelo je, ali Pako Čavar gleda tebe na šalici, to sam htio reći. A, to. Zahvaljujući našem Tomi iz Slavonije, našem vjernom gledatelju koji eto, dao si truda da napravi ovako jedne prigodne stvari. Viš, koliko posla imam, uvijek zaboravim ovako detalja. To su, su ovo dobri detalje, ovako vidi kako sam ispao faca. Kako sam faca ispao. A ko je ljepši? Jesam ja ljepši ili on? Dobro, to o tom potom, nego šta ima u Maksu? U Maksu, naravno, o rukometu. Da. Rukomet. Dobro, i mi ćemo o rukometu. Rekli smo, imamo Nenada Šoštarića, najboljeg hrvatskog trenera za proteklu godinu, ali inače zaista stručnjak par excellence. Lomili smo neke izbornike reprezentacija da nam dođu u emisiju, ali zbog nekih poraza za njih trenutak nisu mogli doći. Mislim da svi znaju o kome je riječ. A, dobro. Radove, on voli dolaziti u našu emisiju, ali... Ali jedan detalj koji inače obilježava sport nedjeljom, to je osim... Vjerujemo kvalitetnog rada, bar se trudimo da napravimo dobre stvari. Evo, na kraju predstavit ćemo i naše košarkašice iz Folka Borovije, mladog košarkaškog kluba. Kažu sportaši da su posebno ponosni kad ih na vrijeme otkrijemo, pa kad postanu zvijezde, rado se odazivaju u sport nedjelju, na to smo posebno ponosni. Zahvaljujući vama gledateljima i naravno svih 9, odnosno 10 televizija koje nas prenose dugi niz godina, evo 503. emisija, u ovim naravno našim etapama, bilo je uspjeha i padova, bilo je tuge, plaća, ali bilo je i zezancije. Sada da se dugo nismo zezali, a prva live emisija je, ajmo se malo zezat, misliš, a? Yeah. Ajmo pogledat malo, cure isto pogledajte ovo na ekranu. Changing of the seasons and the tides of the sea. But he's the one who's driving me berserk. Why do only fools and horses work? La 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 la. Sad ne znam je li to sve jer mi se sve zbrčkalo pa sad ne znam jel sam sve rekao. Ivane, evo šta si nam to dobio? Dobio sam nagradu za eto najbolje, za dobitni godišnji, čekaj, daj ponovo, nemam pojma kaj sam dobio, čekaj. Dobitni godišnji nagrade. Ivane, šta si nam to dobio? Ja mislim da je to... Sorry, imam alergiju. Evo, recite nam koju ste igru upravo danas odlučili igrati. Lažeš! Evo, odigrao sam danas englesku ligu. Lažeš! I to je onako dosta favorizirano, pa ja sam, kako bih rekao, ziher igrao, igram na jedinice, odnosno nule i tako je. Ali koje parove, mislim, to nema smisla da zapričam, neću, odnosno ne bih to htio iznesiti. Lažeš! Kombinirate li možda kladionicu Hrvatske lutrije s nekim drugim igrama? Pa ja sam česti gost Hrvatske lutrije. Ja igram, a to mi je najdraže sad u zadnje vrijeme, Eurojack. Sportašima nagrade, pa tako i ove 2000.
Otkad su se ugasila svjetla reflektora na našem najboljem malonogometnom turniru Kuti Šibica, poštovani gledatelji, 2018. godina je već. Poštovani gledatelji, dobrodošli u 502. Šta se smiješ, Glavonjo 1. Ne, jebi ga. Snimaj, snimaj. Još nas par dana dijeli do početka. Lino Červar kovao je put do zlatne medalje u takvom raspoloženju. Naravno su i svi ostali. Čekaj, ajmo iz početka. Ja želim se još jednom Anti zahvaliti. Anti zahvaliti. Anti zahvaliti. Ja želim se još jednom Anti zahvaliti. Anti zahvaliti. Anti zahvaliti. Anti zahvaliti. Anti zahvaliti za sve ono što nam je dao i... Ajmo! Evo nas nazad, poštovani gledatelji, dobra atmosfera u... Dobro, ajmo, ne, sad odbiljno, može? Wow, pa ovi se rugaju sami sebi. Reci im to ti, konjo stari, vratimo na emisiju. Ja mislim da je zaslužilo jedan dobar pjesak. I nema ljutnje! Ne, nipošto. Nema ljutnje! Sve na mjestu. Ne sumnjam da ću doći na red, Dija, ne, ali dao sam si truda. Producent, jesam si dao truda, samo me to zanima, jesam, klima glavom. Dobro, ali sad moram ozbiljno, sad stvarno ozbiljno, nema zezancije i zeke peke. Ajmo ovako, curat ćemo sa rukometom, ha? Trenira vrlo uspješno rukomet i klub Lokomotivu, osvojio je Challenge Cup. Nakon dugo vremena jedna ženska rukometna ekipa u Hrvatskoj osvojila europski trofej. Uzeo je pod ruke i pod svoju palicu štafetnu žensku rukometnu reprezentaciju s kojom se vjerujemo on ipak nešto početi ozbiljnije događati naspram naravno muške koja je već dugi niz godina u svom zenitu i osvaja velike stvari. Ono što je važno, odvojio je vrijeme za nas, za vas, dame i gospodo, povukao iz Poreća da bi došao ovdje u studio 6 u Zagrebu Sporta nedjeljom. Dame i gospodo, u studiju ulazi jedan veliki pjesak. Nenad Šoštarić! Moj prijatelju! Ovo mi želite! Nenad, hvala lijepa na dolasku. Odlično. Master coach je u veliki seminar trenera u Poreću. U Poreću je trenutačno master coach seminar i seminar za sve trenere Hrvatske. Mm-hmm. Izuzetno velika manifestacija gdje okupljamo otprilike 800 trenera iz čitave Europe. Vrlo, vrlo, vrlo važni ljudi su tamo vezani uz rukomet. I meni je čast i zadovoljstvo biti tamo, mada sam ja taj master coach završio još prije 2 godine. Ali kao član upravnog odbora Udruge trenera Rukometnog saveza Hrvatske, tamo sam prisutan svake godine. Dobili ste neku nagradicu? Da, dobio sam 2 nagrade. Nagrade za najbolji rezultat u prošloj godini. Znači, to je Lokomotiva Challenge Cup. Nakon 26 godina da je jedan hrvatski klub osvojio nešto u Europi. I druga nagrada, koja je meni možda čak i malo draža, dobio sam nagradu za doprinos u edukaciji hrvatskih trenera u zadnjih 20 godina. Ja sam na tom našim seminarima skoro redovno svake druge i treće godine predavač i nastojim mlađim kolegima dati svoje znanje ko želi prihvatiti, sretno mu bilo. Ono što je važno, sad ste mi malo dali jedan motiv i postaviti pitanje, što nam je sa strukom? Namjerno to pitam zato što kad ćemo govoriti ipak o muškoj reprezentaciji, ali dotaknut ćemo i generalno stanje u hrvatskom rukometu, je li malo suša bi trebala biti, odnosno nameće se pogotovo u ženskom rukometu ili se varam? Imamo li kvalitetne trenere? Čini mi se da tu dolaze nekakve one zlatne generacije. Ma, imamo kvalitetne trenere. Ja sam uvjerenja da naši treneri mogu raditi bilo gdje u Europi i da se možemo uspoređivati za bilo kojim tim španjolskim, islandskim, njemačkim trenerima. Ono što znamo svi, što nije nekakva novost, je
da patimo u onom organizacijskom smislu, u smislu uvjeta za rad. I onda nakon toga, što je nažalost normalno u sportu, kada se pobjeđuju, zaslužni su svi od čistača do oružara, a kada se gubi, kriv je jedan trener. Naši treneri, sad je to jedna srednja generacija, to su treneri recimo između 35-40 godina, ima par vrlo kvalitetnih ljudi koji nažalost čak i nemaju mjesta raditi ovdje. Mi imamo ovdje malo tržište. Budimo realni, imamo malo tržište, mi imamo rukometni klub PPD Zagreb koji je adekvatan, nek se u toj nekakvoj priči. Lokomotiva je Podravka u ženskoj. Ovo ostalo sve je na bazi... Da bi popunilo broj nekako dojam, mi se čini. Da. Jel da? Da. Da, i ovo je, što se tiče samih financija, ljudi moraju raditi dva posla. Znate, teško je, vrlo malo je profesionalaca, jer čovjek koji radi od 8 do 3, a u 4 ima trening, ne može se pripremiti totalno, ne može se fokusirati totalno na posao koji radi, jer je to jednostavno nemoguće. A takvih ima, nažalost, previše. Treneru, jeste li glupo pitanje, baš glupo pitanje, ali pratite našu reprezentaciju, nekako, što vam priča ova prva utakmica i ovi prvi dani Eurosmotre? Ma, ja sam bio u Splitu prošli tjedan na utakmici sa Crnom Gorom. Sa Crnom Gorom. I tao sam malo porazgovarao sa Perom Kuterovcem, s kojima surađujem već i mi po Lokomotiva 2 godine. I kad je on zadovoljan načinom na koji su igrači pripremljeni, ja sam siguran da tu iza toga će stajati dobre stvari. I ovo prvo utakmica pokazala da imamo širinu napada. Meni je izuzetno drago da je Luka Stefačić proradio, jer je to strašno bitno za nas. Ovo što se desilo sa Domagojem Dumjakom, to je sudbina sportaša, nažalost. Nažalost, to je tako kako je i ne možemo od toga pobjeći. Međutim, to samo po sebi, što kaže Lino, otvara prostor da se vidi koji smo karakter i da i igrači koji su bili u drugom planu, tipa Mamić, tipa Mandalinić, pokažu pravu svoju vrijednost i na ovom prvenstvu. Imamo puno pitanja za vas. Poštovani gledatelji, ovo je interaktivna emisija. 01 prebroj za Zagreb, 6681668, 6681666. Brojevi su telefona u režiji. Nenad Šoštarić, rukometni trener, naš je i vaš gost. Ostanite s nama. Zaista 3 minute promidžbenih poruka. Vraćamo se u studio, imamo nagrade za vas. Došlo je vrijeme novih lidera. Oni ne vjeruju u snagu, već u snagu stvaranja. Oni predvode i ne ostavljaju nikoga. Tražiš probleme? Ne. Samo talent. Nova Insignia. German technology for everyone. Opel. Budućnost pripada svima. Doživite Insigniju. Rezervirajte probnu vožnju na opel.hr. Sjednem u svoj boks, pogledam na šanki, kažem daj mi sok. Pogledam u nebo i zaželim si sreću, pa možda si baš noćas odnesem kunica vreću. Ko zna, možda ne, možda da, pa jedan lik u koksu digo 70 somića, a ja bi tako htio da to budem ja. Koks, automat klubovima, diljem Zagreba. Pokušajte sreću u Koks, automat klubovima. Aspira, priča vašeg uspjeha. Uzmi vrijeme za sebe. Dorina, moja čokoterapija. Ja sam je gledao u svitanje dana, u tihim noćima od zvjezdanog sna. Rumenim su tonima ona me ljubi, zelenim poljima i beskrajem dna. Ja sam je gledao kroz kapljice kiše, ona je svjetlo što me vodi kroz noć. Olujnim valovima ona me njiše, ona je ljubav koja ne može proć. Ja bi ugledao
sunce kad bi ugledao nju. Ja bi imao ljepotu da je pored mene tu. Ja sam znao da ću svoju ljubav pokloniti njoj, mojoj lijepoj zemlji Hrvatskoj. HEP, više od struje. Trajno, sigurno, diskretno, zlato, vječni novac, plemenit. Posjetite KTC, najpovoljnije supermarkete, najopskrbljenije poljoljekarne, suvremene benzinske postaje i najbolju ponudu u našim restoranima. Nudimo vam odličnu kvalitetu i najpovoljnije cijene. Provjerite sami. Vaš KTC. Uvijek tamo gdje je sport. Max. I naravno, tu smo, tu smo. Hvala Maxu, našem medijskom partneru koji nas dugi niz godina prati. Vjerujemo da smo opravdali očekivanja. Nenad Šoštarić, naš je studijski gost, rukometni trener s prebogatim iskustvom rada u našim klubovima i ono što je vrlo važno, svakako će nam pomoći malo u analizi ovoga što smo do sad vidjeli. Poziv gledateljima, dakle 01 prebroj za Zagreb, 6681668. 6681666. Imamo li snage za doći do kraja po vama? Eto, neka to bude pitanje za vas, poštovani gledatelji. A dok se ne odlučite da okrenete broj telefona, predlažem da pogledamo Neno i što je rekao mladi trener Hrvoje Horvat, pomoćnik Line Červara, uoči utakmice sa Islandom. Pa dobro, ovdje su dečki svi prekraljeni internacionalci, znaju šta bi značio i milimetar opuštanja ili bilo kakvog podcjenjivanja ili predugog slavlja. Mi smo se odmah jučer navečer već prebacili na Island, poslali su nam dobru opomenu preko Švedske, na svu sreću nisu je poslali preko nas, tako da uz jednu ozbiljnu analizu i danas još jedan taktički trening, očekujem da ćemo opet biti pravi i da ćemo evo početi stizati ovu publiku koja je bila jučer isto fenomenalna i opet su nam postavili ljestvicu za centimetar više. Da, dojam je nekako da je nemoguće izgubiti u Spaladium Areni. Takav je nekako dojam. Pa sigurno da to daje dodatna krila, da nam to, kako se zove, diže nas na prste, da smo svi puno veći kad igrate pred takvom kulisom i da protivnicima nije lagano. To je adut koji je sigurno jak i koji ako uđemo u teške trenutke nas može spasiti i izvući do pobjede. Možda ćemo se morati suočiti s realnošću da ostatak prvenstva igramo bez Domagoja Duvnjaka. Za vas kao trenera, o čemu razmišljate kada razmišljate o tome? Razmišljam isključivo pozitivno i Dule će nama pomagati. Imamo i uvježbane varijante bez njega jer su se uključili oni dosta kasnije, tako da imamo mi i B varijantu, ali evo, svi držimo palčeve i šaljemo pozitivnu energiju Duvnjaku, tako da ga očekujemo da ćemo se što prije priključiti na parketu. Razlike, zaključili smo sigurno da nam faza povratka u obranu mora kretati puno ranije, moramo je dovesti do perfekcionizma, budući da nas čekaju Skandinavci kojima je tranzicija jedan od glavnih i ubojitih oružja. Znači sad redom nam dolaze i Islanđani sa dobrom tranzicijom, kontrom, polukontrom kao i Švedi i onda na kraju u onoj drugoj grupi su Francuzi, Norvežani kojima je tempo igra sigurno jača strana, tako da je to jedan dio koji moramo drastično popraviti. I hvala naravno našim prijateljima sa RTL televizije koji su nam pomogli u realizaciji ovog istoga, a mi uvijek vratimo. To je to, to je ta suradnja. Vjerujem da će suradnja biti i po pitanju naših reprezentativaca kvalitetna upravo zbog toga što zadnje informacije kad se ruptura mišića dogodi govore da Domagoj Duvnjak sigurno neće biti u ovom prvom dijelu. U ovom drugom dijelu pitanje u kakvom će njegovom stanju biti organizam i tako dalje i tako dalje. Možda je bolje da se koncentriramo na neke druge stvari. Za početak Island i Hrvoje Horvat. Hrvoje Horvat je jedan mladi trener koji je onako, nas nije iznenadilo njegov poziv u reprezentaciju, ali je li Lino se okružio onako šarolikim društvom oko sebe? Šola, Hrvoje Horvat, Zlatko Saračević. Ma, s jedne strane, Lino je napravio dobru stvar da je postavio sebe Sarača i Vladu Šolu, koji su ipak legende našeg rukometa, koji su duboko tome i Sarač je sada u Zagrebu, Šola u Dubravi, isto peče zanat bio je u Kataru. A s druge strane, meni je strašno drago da Cveba Horvat
je na toj poziciji koji je, jer je to jedan mlad trener koji je izuzetno studiozan. I on je jedan od prvih u nas počeo raditi, on mislim da je to jedna od bitnijih stvari koje je Linu malo zainteresirala, počeo raditi tu igru 6 na 5 i 7 na 6. Znači on je jako puno i kroz igru omladinske reprezentacije koje je vodio, i kroz igru Dubrave, i sada kroz igru Nexa forsirao tu priču, nova pravila 7 na 6, 6 na 5, taktiku ove igre. Ja vjerujem da će to biti vrlo, vrlo interesantno, a osim toga će biti interesantno i onoj priči koju u stvari vidite da sad već svako primjenjuje, kada se isključi jedan igrač, vadi se golman i igramo 6 na 6. I to vrlo rano, i to vrlo rano. Ali ono što prosječni ljudi ne znaju u toj priči je da je to mora biti dovedeno do savršenstva. Jer svaka nedisciplina u toj igri završava golom vrlo laganim. I to smo imali jučer prilike vidjeti na utakmici Slovenija-Makedonija, ali imamo Tina dva telefonska poziva, pa naši gledatelji su nama važni. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Lijep pozdrav. Jeste čujemo? Čujemo. Lijepi pozdrav od Tome iz Slavonije. Još jednom čestitam na 500. emisiji. I želim tebi, Tina, da lijepo ovako isto vodiš emisiju koju sad što si vodila. A tebi, Ante, želim sutrašnji rođendan, pošto ti je sutra rođendan, sretan ti rođendan. Hvala ti, ali nije mi rođendan, ali svejedno, nema problema. Proslavit ćemo mi jedan rođendan. Hvala lijepo, Tomi. Drugi poziv. Imamo još jedan poziv. Halo, u programu ste? Halo, dobar dan. Dobar dan. Jesam u studiju. Jeste. Pozdrav svima u studiju. Imam za gospodina Šoštarića pitanje, kad smo već otišli na polovremenu, kad smo se odlijepili na tri razlike, da li smo trebali malo stati sa Duvnjakom, jer je prva utakmica, je protiv Srbije, ali uz onakvu atmosferu ne može se izgubiti. Oni vas nose, ono je, naši igrači takvo zajedništvo imaju. I kad ne ide, ona publika te digne. I sad za gospodina Šoštarića, da li se može ona južnjačka atmosfera, koja u Splitu, to je nešto posebno, može se prenijeti u Zagrebačku arenu. Hvala lijepa, je li bila neka nagrada za vas? Nije. Evo, ostavite svoje podatke u režiji Kneza Ljudevita Posavskog 48 ako dolazite, odnosno ako ste iz Zagreba, ako ne šaljemo na kućnu adresu, poklon paket našeg partnera CDVite. I ja sam negdje pogriješio, jer ljudski je kad radi čovjek pogriješi, jedan gledatelj iz Splita, čini mi se, ili Sinja čak, nisam siguran, dobio je nagradu u prošloj godini emisiju i vidim taj poklon paket još uvijek stoji u našem skladištu, ali negdje sam, čini mi se, smetnuo adresu. Ako gleda, neka nazove u režiju i samo ostavi svoje podatke. Ja, kad smo već kod poklona, mislim da bi bilo u redu da i nagradim ovog gospodina koji ti je čestitao rođendan i koji je mene tako dobro pohvalio, pa bi mu htjela reći neko stavi i on svoje podatke, nek nazove u režiju ponovo, pa će dobiti i on jedan poklon CDVite. Dobro, pošteno, vidimo da smo dobre ruke. Odgovor gledatelju. Ovako, svaki od nas trenera ima svoju viziju, svako bi to napravio na drugačiji način. Lako je biti pametan nakon svega toga. Lino i suradnici su duboko u tome, oni najbolje znaju način na koji su razmišljali i zašto su tako ostavili. I ja izuzetno vjerujem u sve njihove odluke i mislim da, i što je rekao Cveba u krajnjoj liniji u ovom kratkom intervjuu, moramo biti pozitivci. Moramo jednostavno misliti pozitivno i moramo nastaviti dalje. Povrede su sastavni dio sporta, od toga se ne može pobjeći ovakva ili onakva. I jednostavno mi trebamo samo Duvetu zaželiti što brzo i oporavak, da ozdravi i da bude zdrav. I u nastavku ovo takmičenja u krajnjoj liniji kasnije u Bundesligi i u Europi, a treba se orijentirati na ove dečke koji su sada zdravi i koji dalje igraju. To smo rekli. Gledatelj je spomenuo sjajnu atmosferu, može reći malo i pustiti, da se prisjetimo kako je to sjajno bilo u Splitu, u Spaladium Areni. Naravno, pozivi vama, gledateljima, i dalje možete sudjelovati u emisiji. To je bilo da se bacio šibicu, eksplodirala bi dvorana, kako je bilo sve puno emocija, kamoli protiv Srbije. Prema tome, jednostavno, spustati se, biti realist i probati ići step by step, korak po korak. Sada nam je Island tu. Razmišljati ono da li možemo do kraja. Možemo, ako ćemo razmišljati korak po korak. Da, ima još tu 7-8 stepenica. Ajmo, mi imamo dva gledatelja, ali nećemo, sačekajte, nije skup poziv, a važni ste nam, budite na liniji. Kratko, naš reprezentativac Musa dao je intervju, odnosno najavu protiv Islanda, kojeg ćemo u jednoj rečenici dotaknuti kad čujemo. Za kraj samo da pitam, Island nas čeka, protivnik dobro ga znamo, već smo igrali s njima, kako to komentirate, što očekuješ? Pa očekujem isto jednu tešku utakmicu, mislim da je Island jako dobro posložena reprezentacija koja ima individualnu snagu, a ima isto momčadsku. Mi ćemo se pripremiti sigurno za njih jako dobro, isto kao i protiv Srbije.
najbitnije je da mi uđemo u utakmicu protiv Islanda, isto kao protiv Srbije, znači maksimalno koncentrirani, bez pritiska, da odigramo najbolje što znamo. Su li oni možda po vašem mišljenju ipak malo bolja momčad od Srbija? Biće teže, veći pritisak, veći izazov? Pa ja mislim da je svaki protivnik na ovom evropskom prvenstvu težak, ako ga ne shvatiš ozbiljno. Mi imamo svoju kvalitetu i imamo naše navijače koji nas nose i mislim da neće biti lagana utakmica. Samo najbitnije da smo mi koncentrirani na ono za što ćemo se spremiti na treninzima i da to isto napravimo i na utakmici. Uvijek tamo gdje je sport. Max. Evo nas, da, gledam ja u sinopsis, jesmo li još nešto propustili. Neno, što, ja treneru isprika, ja malo vi, malo ti. Na ti, Ante, molim te. A, molim? Na ti. Na ti, ajde, pošteno, jer nekako znamo se. Mi koji radimo u sportu, ja se bar obražavam da mi koji radimo u sportu, koji smo toliki manijaci, da smo si međusobno moramo biti prijatelji i da moramo na taj način surađivati. Ja to tako isto doživljavam, iako su nas nekada u školi uvijek učili, naravno, iz poštovanja prema vama, prema vašim rezultatima, životnim borbama, recimo to tako, i utakmicama koje ste odradili. Govorim vi, ali nekako znamo se, dobri smo, pa mi je lakše onako preskođi to, pa gledatelji, ako nešto malo zamjeraju, neka ne zamjere. Island. Čeba je vrlo jednostavno neku stvar rekao. Znači, prva stvar kad se igra sa Skandinavcima, a mi ćemo imati u nizu, da ovog, znači Island, Švedsku i nakon toga Norvešku. Automatizacija povratka u obranu. Ali automatizacija povratka u obranu u onom smislu da u trenutku kada jedan naš igrač puca na gol, pet se vraća nazad. Najbolji primjer, ja ću sad komparirati malo sa ženskim rukometom, najbolji primjer, Francuska je osvojila prvenstvo svijeta nedugo, pobjedeći Norvešku u finalu. Znači, najveći forte Norveške i ženske i muške je zabiti što više golova iz kontre. Način na koji je Francuska to radila, u toj utakmici Norveška nije zabila niti jedan gol iz kontre. Maksimalno discipliniranje vraćanje nazad i nakon toga bit jako, jako koncentriran u igri u obrani. Island ima par izrazito kvalitetnih igrača. Znači, meni osobno je broj jedan Dagur Sigurdsson. Lijevo krilo koji u 40. godini potpiše još ugovor na dvije godine u prvaku Njemačke. To znači ima šanse i za mene. Znači, to je vrhunac. To je vrhunac, igrač koji je igrao i u Barcelonu, i u Kielu, i u Reneker Levenu, znači nešto specijalno. Aaron Palmerson, za koga je Barcelona platila skoro milijon eura, vespred mu da pređe u tu priču. I izrazito kvaliteta golman Gottfriedsson koji brani u Magdeburgu. Kad ga pogledate na golu, mislite kaj taj jadnik radi na golu. Znači, doslovce, čovjek dugokos, ono, tipični hipik, misliš ništa od toga, tu istetoviran, a kad počne braniti, ono, 20 lopti brani po utakmici. Vidiš kako ti na izgled zna varati. Kako je? Ovo su naše neke interne. Ono što je kod njih tipično, oni igraju rukomet, oni ne razmišljaju o rezultatu. Znači, oni nema nijakvu obsesiju, to je njihov mentalitet na Islandu. Trener njihove prezentacije, Geir Svensson, je mogu reći prijatelji i kolega, zajedno smo iz iste generacije na master coachu i dosta smo razgovarali. Znači, njima je obsesija ono što bi mi htjeli dati našim igračima. Obsesija je igra što bolje. Znači, da rezultat bude samo jedan produkt igre, da igra bude što bolje. Jasno. I da nema prečenja. Jasno. Je li imamo još gledatelje na liniji? Ja se ispričavam. Halo, u programu ste? Kaže mi režija da ste odustali, nemojte odustajati. 01 predbroj za Zagreb, 6681666. Slušate sjajne komentare vrsnog trenera Nenada Šoštarića. Imate prilike malo i svi mi skupa naučiti u nekim stvarima. Budite s nama, naravno, ako želite sudjelovati u emisiji, čuli ste telefone, imamo poklone za vas. Opet to pitanje, mislite li da reprezentacija naša ovoga puta može na Europskom prvenstvu zaista doći do kraja? Jer cijelo vrijeme tu mantru ponavljamo, nismo osvojili Europsko prvenstvo, kao da će se svijet srušiti ako se to ne dogodi. E, dok vi okrenete broj telefona, ja bih htio otići na jednu izjavu. Uvijek simpatičan kao izjava je Veselin Vujović, trener rukometaša Slovenije, producent emisije Sport nedjeljom, Vlado Turković, uvijek kaže moje druge domovine, ali to ja ne razumijem. Ali dobro, volimo naše Slovence, naše, kako se ono kažu, fantije, su izgubile od Makedonije. I to su ganjale rezultat, ganjale u drugom poluvremenu, došle u vodstvo, ali nisu imali snage. Bolja Makedonija. Nakon utakmice Vujović je rekao da on uopće nema pojma o rukometu.
da ide u Rudar. My language because I don't know English really. Ja čestitam ekipi Slovenije na ovoj Makedonije na zasluženoj pobjedi, na jednoj dobroj, ozbiljnoj utakmici. Nemam zamjerke ni njima, ni mojim igračima, imam zamjerku meni. Ja priznajem da ja posle 45 godina u rukometu ne znam rukometna pravila. Shvatio sam da apsolutno se ova igra ne igra za igrače, za publiku, da se igra za gospodu koja odlučuje kad, šta, gde. I u 90% situacija danas nisam znao šta su osudile rumunske sudije, veoma često i na strani Makedonije, a i na strani Slovenije. Ukoliko ljudi iz EHF-a i ovi koji odlučuju ocene ovo suđenje danas dobro, ja onda stvarno mislim da bi bilo pametno da se preorijentiše na neke druge stvari. Razmišljam se, bavim rudarstvom i nekim drugim stvarima. Mislim da je lakši posao nego ovaj. Ali čestitam, ponavljam ekipi Makedonije. Znam koliko im znači ta pobjeda, znam koliko znači makedonskom narodu, koliko je to emocije unešeno i meni je drago zbog njih da su oni danas i večera sretni. Nadam se da će ostati do kraja šampionata. Nama ostaje da probamo da pobjedimo Njemačku i Crnu Goru. Time bi možda opet došli u jednu ozbiljnu i dobru situaciju, da igramo bolje, da se ponašamo bolje, da eto, tako, nema šta drugo da igraš. Da. Nenade, evo, samo komentar na Veselina Vujovića. Jesu li suci, to se stalno po društvenim mrežama provlači, da je u odbojci često onako jedna subjektivna observacija suca, pa tako i u rukometu, dosta izražena, dosta naglašena? Ja ću odgovoriti na sljedeći način. Znači, od 2006. mi na seminare top coacha i referees, znači sudaca, imamo nekakve radne grupe u kojima se podijelimo i stalno raspravljamo o istom. I mi smo, recimo, na primjer, već tri puta dali prijedlog da se u rukometu napravi ograničenje napada. Bilo je rasprava lijevih i desnih, ovakvih i onakvih, i na kraju se to odbija. Pitam obrazloženje, veli više je glasalo za ne nego za da. I onda mi provjerimo liste. Svi treneri su glasali za da, svi suci za ne. Da. Ali zašto to govori treneru? Zato što, recimo, jučerašnji utakmica je bila sjajna atmosfera u areni Zagreb, Makedonaca, jako puno Slovenaca, isto tako jako puno. I sada je pasivan napad. Ruka je u zraku tog suca iz Rumunjske i on drži. I sad, naravno, da u tim trenucima obrana Slovenije u tom trenutku činit će sve jer zna da još par sekundi do kraja da uzme. To je takav bio klinč, to je takvo bacanje hrvatsko bilo od strane obrambenog igrača Slovenije prema makedonskom, da je to normalno da bi bude faul i da se vrati na 9 metara, ali ne, oni su znali da više istekao napad, jeli, itd. Dakle, te neke subjektivne procjene, možda ne bi bilo loše da se uvede to ograničenje napada i da se smanji ta priča njihovih ocjena i observacija. Isto tako, na zadnjem master coachu imali smo pitanje šta mislimo na koji način bi mogli naprediti rukomet. Ja kažem, i moje osobno mišljenje, tako da se rukomet može naprediti samo ukoliko svako ko dođe na gledalište, djeca, roditelji, svi, totalno svi znaju pravila. Jer u tenisu znate kad je lopta in, kad je out. Znate jako dobro, isto tako i u ovome. U nogometu kad je offside, kad je jedan esterac. U rukometu kad je pasivna igra, ma 90% ljudi u dvorani nema pojma zašto ovaj drži ruku u zraku. Jasno. Ajmo onda čuti što je rekao Miha Zarabec, reprezentativac Slovenije, koji igra za Kiel uspješno nakon utakmice. I pitali smo ga naravno o hrvatskoj rukometnoj reprezentaciji. Ne znam što kazate, vidjeli smo na pres konferenciji ljut Veselin Vujović, kakav bio komentar. Lovili ste u stvari tu prednost, jeste se možda ipak umorili u tom ganjanju rezultata? Pa nismo, ja mislim da još imamo rezerve puno, imamo energije, ali evo, vraćali su nas stalno na brz centar, nismo mogli igrati naše brze igre. Možda je pravo Vuja, mislim na kraju on je uvijek u pravu. Evo sad je na nama da dignemo glavu, da se oporavimo što prije, imamo dan slobodan dan sutra i znamo kakvi su Nijemci i kako igraju, trebamo što prije zaboraviti ovo i
baš jednostavno trebamo dobiti Nemce. Ambicije su i dalje slovenske vrlo visoke. Pa da, evo, dobili su nas Makedonci. Ja bih rekao da nije niko očekio da će nas dobiti Makedonija, ali evo, tako i mi možemo dobiti Nemce. Pa, sad ćemo vidjeti kakvi smo mi, kakve su nam glave sad poslije ovakve utakmice. Ali ja mislim da imamo dovoljno kvaliteta, da imamo puno rezerva i u odbrani i u napadu, pa mislim da ćemo dobro se spremiti i idemo u boj. Znam da gledaš svoje dvorište, svoju kuću, ali dvije rečenice o hrvatskoj reprezentaciji. Isto jedan lokalni derbi odigran između Hrvatske i Srbije, skupina sa Islandom i Švedskom, nekako dojam. Kako ti Hrvatska djeluje? Pa, moram reći da odigrali su super utakmicu. Ja sam znao da će dobiti Srbiju sigurno. Igraju odličan rukomet, brz rukomet, imaju odličnu odbranu. Za sad imaju sve, ali evo, polako idemo iz utakmice u utakmicu. Mislim da i oni neće odigrati stalno na takvom nivoju, imaju neke stare igrače, ali na kraju znam da će biti u polufinalu sigurno Hrvatska, ali ne, tako, trebamo i mi razmišljati. Yes. Biće zanimljivo prvenstvo u svakom slučaju. Da, znam. Glavu gore, hvala lijepa. Hvala. A u ovoj skupini koja se igra u areni, sljedeće utakmice igraće Makedonija sa Crnom Gorom i Slovenija sa Njemcima. A idemo mi čuti najiskusnijeg i najstarijeg makedonskog igrača, Kirila Lazarova. Kiro, čestitke na pobjedi, sjajna utakmica. Pa sjajna, ovaj velika pobjeda za nas. Dobili smo jednu reprezentaciju koja je u top 5 reprezentaciju u Evropi i u svetu. I verujte, moje iskustvo kaže da ove utakmice samo mogu dobiti iskusni igrače. Mi smo stvarno izdržali 60 minuta, jako su neugodni. Udaraju u odbrani, visoki su, jaki su, trče kao ludi. U napadu su jako nezgodni, imaju sve vrste igrača, imaju 16 igrača, mene raspoloženo, golmana, ali eto, mislim da smo zaslužili. Bila je čvrsta utakmica, jaka, neizvjesna. Jako mi je drago radi naših navijača koji su došli u velikom broju. Ja nema ih toliko u Makedoniji kad igramo u Gornjem Stajkovskom, kad smo ih vidjeli, stvarno je bila neka odgovornost od naše strane pod velikim pritiskom da moramo da dobijemo, pa makar se radi za Sloveniju, koja je u ovom trenutku možda i malo bolja reprezentacija po kvalitetu, ali eto, za njih drago mi je da su izdvojili vreme i sredstava na da dođu iz Zagreba po 800 km i svaka im čast. Izgledaš kao mladić. Letiš po terenu. Jeli? Hvala, sad sam manje umorni. Kad si mi ovo rekao, prija mi komplimenat. Zabijaš. Vidjet ćemo sad koliko će mi trebati da se oporavim. Da, sad na dva dana, ali dobro. Čuvam se, treniram, volim rukomet je moja ljubav, volim pogotovo kad imaš ovakvu publiku, pogotovo kad igraš u Zagrebu, da smo igrali sad negdje u Švedsku i ne znam gdje, ne znam kako bi bio sa motivacijom, ali eto, moj drugi grad, publika došla, ljudi su sretni, dobro čustvo, ovo se ne može sa parama platiti. Lijepo te vidjeti, za kraj, vidio si Hrvatsku na utvaranju. Zlato, nema tu šta. Ozbiljno? Da, nema čovječe, malo im je pritiska, malo da je i nametne malo. Da. Bravo, super. Bez dubnjaka izgleda. To je malo, veliki peh, ja volim Hrvatsku, radio sam sa Linom, bio sam u Zagrebu 5 godina, srcem želim da ostvare ono što hoće i neće biti lako, ali ponosan narod, voli svoju naciju, rukometna nacija, domaći teren, imate velike šanse. Kiro, hvala ti puno. Hvala. I dalje nam izgleda tako lijepo i mlado. Dajte, vidjet ćemo koliko će mi trebati. Sve najbolje. Evo ga, Kiril Lazarov i završne minute. Neno, ovo smo nekako zbog naših Veselina Vujovića, Kirila Lazarova, ekipe koja je ipak malo nama bliže nego skandinavske zemlje. Za kraj, što vidite na ovom Europskom prvenstvu? Koga vidite onako u onoj završnici? I naravno pitanje, samo doslovno, nažalost, ali pričat ćemo o našoj rukometnoj reprezentaciji ženskoj u nekom drugom terminu. Ovako, ja mislim da na ovom prvenstvu ima jako puno dobrih reprezentacija i da će to biti zbilja kako si u tom danu posložen, kako ti je ta sva situacija i mentalno i fizički, kako si sposoban. Gledajte, imate u grupi Varaždinu izuzetno dobre Dance i Španjolce. Ovdje je Crna Gora, recimo, malo slabija od ostalih jer nemaju Borozana, jer nemaju Simića, međutim, Njemačka jaka, Slovenija jaka, Makedonija jaka. Grupa u Splitu je izuzetno jaka grupa, ne znaš koga da izabereš tu. Isto tako u Poreču, Norveška, Francuska. Znači, kad te pogledaš,
Mislim da je osam reprezentacija s pravom razmišlja o nekom plasmanu u polufinale, u četvrtfinale, o medaljama i tako dalje. Normalno da je ljudski sanjati, normalno ljudski željeti najviše. Mi isto sanjamo i to nam niko ne može zamjeriti. Ali mislim da je ono što je najbitnije da stanemo na loptu i da shvatimo da se medalje osvajaju devetu utakmicu, ne prvu. Ova prva je bila odlična, emotivna nabojnost je bila odlična, međutim, medalje se osvajaju zadnji dan, za to će trebati sve. Od snage, od doktorske službe koja radi danonoćno, vjerujte mi, ljudi koji su fizioterapeuti, ja sam prošao tih takmičenja, fizioterapeuti, doktori, oni doslovce ne spavaju ovih 14 dana, do priprema igrača, do kondicijske pripreme, sve to mora biti totalno posloženo. Igrači i treneri su čudne biljke, smetaju ih neke sitne stvari, malo smo sujetni, oblačimo iste čarape po dva tjedna i takve nekakve stvari. Zato bit će vrlo interesantno, naravno, želja je uvijek i jedina i ista. Hrvatska u Zagrebu, Hrvatska da igra odlučujuću utakmicu zadnji dan, kao što je 2009. bila sa Francuskom, a ako će biti tu, dao Bog da budu, ako će biti tu, neće nas niko pobijediti. Evo ga, hoćemo li jedan veliki pljesak, drage naše košarkašice. Neka vas trenira u životu jedan trener kao što je Nenad Šoštarić, to vam želi Ante Vreko, ekipa Sporta Nedjeljom. Hvala lijepa treneru na dolasku u emisiju i ostanite još sekundu s nama. A mi ćemo naravno u dobrom, jakom ritmu nastaviti dalje, jer što je Sport Nedjeljom ili Muškarac bez brkova ili Sport Nedjeljom bez nogometa. Tako je, ne bi mi bili mi da nema nogometa, a idemo vidjeti kako su naši prvoligaši krenuli sa pripremama za proljetni dio sezone i to idemo prvo vidjeti kako Željko Kopić sprema svoj Hajduk. Hrvatski nogometni klubovi u idućih mjesec dana kupovat će i prodavati igrače da bi se što spremnije moglo dočekati nastavak sezone. Sport Nedjeljom pomno, zahvaljujući svojim lokalnim izvorima, naravno, ima prilično dobru sliku kako bi sastavi trebali izgledati u projektnom dijelu. Danas u ovoj emisiji ćemo čuti što se događa na Poljudu. Otišao je iz Hajduka najbolji igrač, Ante Erceg. Moguće da Hajduk prodaje kapetana Nižića. Dakle, trener Željko Kopić krenuo je u svoje prve pripreme sa splitskim klubom. Sada će zaista ono što vidimo od bijelih biti njegov rukopis. Bez obzira na to što još uvijek nema jasnu sliku kako će Hajduk izgledati na proljeće, trener Hajduka ne uzmiće pred ciljevima. Što se tiče rezultatskih ciljeva, sigurno da ćemo napraviti apsolutno sve da osvojimo što veći broj bodova, da vidimo zapravo uz jedan pravi kvalitetan start u prvenstvo, koja je to nekakva granica do koje možemo doći i utakmica finala kupa koja nam je apsolutno cilj da jednostavno da napravimo sve da u ovoj sezoni osvojimo trofej. I što je za mene izuzetno bitno je da kroz to proljeće napravimo i preko kvalitete igre i preko atmosfere, preko energije, pravu pripremu za ljeto i sve ono što bi nas očekivalo u sljedećoj sezoni. Kakav je trenutni Hajduk? Oslabljen i još uvijek bez jakog imena u svojim redovima? Što se tiče našeg kadra, mi imamo kvalitetan kadar igrača i ja sam prvi taj koji neću inzistirati na tome da dovedemo nekoga, eto, tek toliko da možemo pisati da smo igrača doveli, da je Hajduk nekoga potpisao, nego da zajedničkim i scoutingom i onim što zapravo Hajduk u ovom trenutku može dovesti da dovedemo najbolje. Ukoliko to ne budemo mogli naći, kažem, imamo ovoga dovoljno kvalitete u našem kadru i napravit ćemo sve da se posložimo na taj način. Neovisno o dolascima i odlascima, Kopić, poznat kao sjajan strateg i vrijedan radnik, apostrofira što će po njemu biti važno stvarati u ovom proljetnom dijelu. Opet nevezano, hoće li uopće iko pojačati Hajduk ili će se ostati na ovim igračima? Tako da prvenstveno ćemo i dalje kao zahtjev postavljati kvalitetu igračkog kadra i uigravanje da to bude kvalitetna timska igra bez obzira na sustav. Kapetan Nižić na meti je Talijana i Turaka. Ako nešto zašuška lovom, moguće je da će Branko, sportski direktor Hajduka, pokleknuti. Jer zna se da Hajduk sustavno teži financijskoj stabilizaciji. Svaka kuna je bitna, svaki euro. No ipak, reprezentativca Bijeli pitali smo jesu li ambicije i dalje osvajanje kupa i pozicioniranje što više na ljestvici uz bok Dinamu. Za mene osobno je bila velika čast, ali svi težimo tome, kao što je trener rekao, da ćemo sve od sebe. Imamo te još dvije utakmice, nadam se, koje ćemo
uspješno odraditi i svi se nadamo tome osvajanju kupa. Za kraj veselimo se proljeću da vidimo što može ovaj Hajduk, posebno kada prođe kvalitetne pripreme sa Željkom Kopićem, trenerom kojeg je sam Sport nedjeljom vidio kao logično rješenje za Hajduk. Sada je dosta toga na njemu, prije svega da javnosti pokaže da je vrijedan Hajdukove klupe. A na pitanje novinara kakve su mu dugoročne ambicije s Hajdukom, Slavonac se slatko nasmijao. Teško je treneru Hajduka pričati o dugoročnim projektima. Tako da. Gledajte, ja sam rekao prvog dana kad sam dolazio da ću se baciti na glavu. Naravno da radim kao da ću ostati ovdje dugo i naravno da imam sliku jer sve drugo bi bilo neozbiljno. I rekao sam da sam svjestan veličine kluba i da znam kakve rezultati se očekuju. Niko sretniji od mene da mi ispunimo sve zahtjeve, sve postavljene te nekakve ambicije u ovoj sezoni i da ono što se kaže na najjače pripremimo sljedeću sezonu i da se potučemo i za prvenstvo, i za kup, i za tu Europsku ligu, svi mi to skupa želimo i ja od toga ne bježim, ali sam svjestan da današnji trening, da utakmica protiv Cibalije, pa poslije toga Dinamo, Belupo, kup protiv Lokomotive determiniraju sve ono što će se u budućnosti događati. Evo, čuli smo kako Željko Kopić priprema Hajduk, ajmo sad vidjeti kako naš prijatelj Sporta nedjeljom Zoran Zekić priprema svoj Osijek. S nama je trener prve momčadi NK Osijeka Zoran Zekić na prvoj prozivci. Počele su pripreme. Zorana, je zimska stanka, evo, nije bila duga ili možemo i usporediti sa onom ljetnom, također nije bila duga pošto ste igrali Europu, znači evo, jeste se vi prije svega osobno malo odmorili? Pa dobro, ja mislim da je stanka bila taman, da se malo čovjek odmori, malo spusti tenzije, razmislio dosta toga što je bilo iza nas, a isto tako evo, ja se već zaželio da čekam da ovo krene. A hoćete li kao trener inzistirati, evo sportski direktor je rekao nam da možda dođe neko pojačanje u ovom zimskom prijelaznom roku, vidimo da ostali klubovi evo, koji su vama konkurenti poput Hajduka i Rijeke gube po najbolje igrače, hoće li samim tim znači tako vi ostanete na istom broju da nitko ne ode, da ćete vi biti time jači? Ja neću inzistirati na ničemu, bili smo na razgovoru i u Mađarskoj, tako da ovaj klub zaista ima nekakvu strategiju i plan u kojem smjeru ide. Mi vjerojatno smo jedini sad u Hrvatskoj koji trebamo razvijati igrače i tražiti rezultat. I osim toga, evo, ušlo se u izgradnju kampa i nadam se uskoro da će biti taj stadion u početcima izgradnje. Takve sam informacije dobio tamo. Znam da to javnost i naši navijači ne zanima previše da se traži isključivo rezultata, ovo sve da treba doći pod normalno. Da li će biti nekakvih promjena kod nas ovih mjesec dana? Vjerojatno će biti još nekakvih odlazaka, da li će biti dolazaka, ne znam. Da, možda bio taj napadački dio najveći problem, momčad koja se bori za sam vrh, nema strijelca koji je najbolji, jel tako, evo praktički vezni igrači i bek su bili najbolji strijelci. Pa dobro, bili su, ali evo, to je opet 4 gola, to je premalo za momčad koja zabija svaku utakmicu, znači mi smo svaku utakmicu zabili po gol, trebali smo zabiti više. Samo znači kad pogledamo zadnjih 5 utakmica imali smo preko 85 kornera, svaku utakmici posjed 70%, velik broj šansi, velik broj situacija u zadnjoj trećini. Gdje nam fali samo onako one malo, neću reći pameti, nego malo više vjere u sebi, malo više mirnoće, ponekad i kvalitete. Iako ja ne podcjenjujem nijednu momčad, ja sam rekao i na kraju sezone, te momčad još uvijek su jako napaljeni na nas, dok protiv ovih drugih, neću sad biti bezobrazan, praktički se čiste. Tako da mi smo u toj poziciji gdje je to dosta toga novog, ali jednostavno moramo se naučiti nositi s tim. Druga stvar, nema ništa ljepše nego pobjeđivati, dobro igrati i osjetiti opet onu atmosferu kakva je bila ljetos. Daj Bože da imamo što više takih utakmica, evo prilika je već na startu. Igramo znači protiv Dinama i protiv Rijeke, odraditi što bolje pripreme, što bolje rezultate i da dođemo ovdje da pred našim punim stadionom napravimo ono što svi očekujemo. Sad Zorane, hoće li u pripremama biti naglasak rada i pripremljanje na ove dvije utakmice što ste rekli, znači na Dinamo i Rijeku, momčadi koji neće igrati zatvoreno ili ovaj najveći problem koji je vaš bio jesenas da igrate protiv zatvorenih? Evo, sad si postavio odlično pitanje, znači opet se susrećem sa dobrim dijelom problematike kakva nam se dešavala i ljeto. Znači znali smo da ćemo igrati praktički protiv momčadi, protiv kakvi smo igrali u Europi, da ćemo morati igrati više taj sistem i vežbati više te stvari. Ja ne mogu izignorirati te dvije utakmice prve koje imamo, naravno da će biti opet naglasak na tome, ali evo, provali smo neke stvari promijeniti što se tiče trenažnog procesa, ukomponirati jedne i druge stvari istovremeno, jednostavno nemamo vremena
četiri tjedna treba to sve odraditi. Ali mislim da ćemo to, da ćemo biti puno bolji, da ćemo biti puno protočniji i da ćemo biti puno opasniji sa ovim igračima ako se vrati na ono što su bili prije dobrih pola godine. Osim toga, evo, meni je zaista želja, nisu nikakve floskule, uzeli smo ih pet mladih igrača, neki od njih nisu više baš toliko ni mladi. Uzeli smo malo Kuprešaka koji kadet i meni je zaista želja, volio bih vidjeti od njih. Ako vidim i ole nešto da se mogu približiti gore, velika mi je želja dati nekom od njih šansu. Evo i za kraj, jeste li osobno sebi stavili nekakav cilj? Znamo da će vjerojatno i biti klubski cilj probati da uhvatiti tu bolju poziciju, drugo mjesto, a to bi drugo mjesto ako se ostvari bio veliki iskorak u odnosu na prošlu sezonu. Pa dobro, bio bi veliki iskorak. Ja zaista bih volio da mi budemo drugi. Imao sam veliku želju da to ostvarimo i sad na kraju ovog prvog dijela prvenstva, nažalost u Puli nismo uspjeli pobijediti. Imao sam par razgovora i s kapetanom i sa malo iskusnim igračima. Jednostavno problematično i simptomatično je to da kad trebaš napraviti takav nekakav iskorak, i to je jako puno značilo igračima i nama i navijačima, da završimo drugo mjesto, jednostavno nismo bili u Puli pravi. Jer te stvari zaista moramo se naučiti nositi s takim situacijama, moramo biti tu puno kvalitetniji, puno hrabriji. Nakon velikog nogometa idemo na onaj u dvoranama. Na početku godine završavaju svi veći malo nogometni turniri, pa tako i onaj u Križevcima. Posvetili smo im malo više minuta, pa idemo vidjeti kako izgledala završnica u Križevcima. Evo, prije svega treneru čestitke na pobjedi. Možete nam za početak opisati malo ovu finalnu utakmicu? Pa utakmica puna agresivnosti, tempa, tehnički, taktički jako dobra. I odlučivale su nijanse. Odlična ekipa, domaćina, ne znam konkretno ime koje je bilo, ali jako dobra ekipa. Ali evo, mi smo se pokazali bolji, zabili smo ono što smo trebali i pobjedili na kraju. Kako je bila konkurencija evo na ovome turniru? Pa evo, iskreno, do četvrtfinala je bilo onako malo slabije, ali od četvrtfinala su bile dobre tekme, čvrste, dobra konkurencija. Zadovoljni ste svojim dečkima. Koliko ste se dugo pripremali za ovaj turnir i vjerujem da igrate i ostale turnire? Pa igramo ostale turnire, ovo je samo nastavak seniorskog nogometa velikog. Znači, samo smo prenijeli u dvorane i tako reći, bez pauze smo, ušli smo u dvoranu i haklaju dečki od 11. mjeseca, mali nogomet i ovo nam je sad finale koje smo na kraju ove sezone u dvoranama i ostvarili sa najboljim rezultatom. Vidimo, znači da dečki mogu dobro igrati i veliki i mali. Da, jako dobro, evo da se nas pohvalim. Prvi smo u toj drugoj zagrebačkoj ligi i planiramo isto ovakvu PHR pobjedničku pobjede ostvariti u velikom nogometu i osvojiti ovu ligu. Di smo sad na velikom nogometu, naravno. Evo, samo na kraju, što vam znači ovaj turnir u Križevcima i što znači zapravo pobijediti na ovome turniru? Ovo je prvo mojim dečkima jako veliki uspjeh, gdje su dobili ogromno samopouzdanje. Ovo je ekipa jako mlada, tako reći 19-20 godina. I mislim da uz ovako veliki uspjeh u tako maloj ekipi mogu samo stasati i napraviti još bolje rezultate. Jako lijepa organizacija turnira, nadam se da će ostati sljedeće godine te da ćemo doći sljedeće godine u konkurenciju i obraniti ovaj turnir. Pa iskreno, teško je bilo. Bilo je jako dobrih ekipa, pogotovo ovi dečki iz finala. Daleko su najbolji protivnici protiv kojih smo igrali na turniru. Turnir je po meni prvi, svaka čast organizatorima, sve top što se kaže u malom nogometu i šta da vam kažem više, ne znam sam. Prvi smo, šta da vam kažem drugo. Jeste li na kraju krajeva drugo mjesto nije stvarno loš rezultat, jeste li zadovoljni? Pa iskreno i nisam. Iskreno i nisam, mislim da je itko iz ekipe, ne podcjenjujem svaka čast dečkima iz Prigore, ne podcjenjujem nikoga, ali mislim da smo po kvaliteti i po pojedinačnoj i po momčadskoj u malom nogometu ponajviše zato jer smo većina nas malo nogometaši. Tako da smo realno to trebali mirni i nakon tih 1-0 i mirnije to se okrenut u našu korist, ali eto, nije išlo. Pa evo, finale je stvarno borbena utakmica, dosta na finala, stvarno obe dvije ekipe su zaslužene tu gdje su u finalu i ništa, dobro smo ušli u utakmicu, poveli smo odmah u prvoj minuti, ali nažalost to nam se obilo u glavu i
poslije smo se opustili i eto primili dva gola i na kraju zasluženo čak izgubili. Što kažete na ovaj turnir? Igrate li često turnire i evo gdje su Križevci odnosno? Igram često turnire, sada evo preko zime jako puno. Križevci evo mogu vam reći drugi u Hrvatsku možda po kvaliteti i po posjećenosti, stvarno svaka čast ovim ljudima koji su ovo organizirali i publici naravno, što su došli u ovako velikom broju. Pa gledajte, ovo je nešto novo u Križevcima. Ove godine smo probali sa tim županijskim klubovima u ovom periodu dok klubovi ne igraju i mislim da smo napravili puni pogodak. Dobili smo jako atraktivan turnir i ti dečki, ja mislim da imaju što pokazati i da su pokazali u svakom slučaju. Šta kažete na finalnu utakmicu? Odlična utakmica i sigurno dvije ekipe koje sigurno zaslužuju da igraju finale. Pa vidjeli ste sami na završnoj večeri, nakon 50-ak utakmica, evo prekrasan završni večer. Vidite da naši Križevčani poznaju nogomet mali, znaju navijati za dobar nogomet i u tome, zato i radimo te turnire. Evo već od danas, od stvari od sutra, se polako počnemo pripremati za 20. jubilarni turnir. Hoće li biti nekih novosti sljedeće godine? Pa ne znam, nije potrebno novosti. Vidite sami da se sve bolje i bolje mali nogomet igra. Nekad se sjetim prvih tamo turnira, lopta je više bila po paflonu nego na parketu. Evo, uživamo malom nogometu. Možete nam vi malo prokomentirati, gledali ste vjerujemo u zadnju utakmicu finalno? Je, evo, prekrasna utakmica, napeta, živa. Dečki su prekrasno odigrali, jedna i druga ekipa. Nažalost, u sportu uvijek mora neko pobijediti, neko izgubiti. Ali u pobjedi i u izgubljenu utakmicu uvijek ima nešto što se može naučiti. Što zapravo znači za sam grad Križevce što evo ovdje dolaze jedne od najjačih ekipa u Hrvatskoj? Tako je, pa evo, okupljaju se ljudi sa svih strana, upoznaju grad. I grad Križevci je jedan prekrasan mali gradić u kojem ljudi mogu slobodno uživati. Imamo sporta za djecu, za velike, za male, tako da od vrtića pa do raznih seniora u raznim sportovima. Titulu najbolje ekipe ovoj godini i nagradu od 40.000 kuna osvojila ekipa Supersport Casino Night Bar Snoopy. A nagradu, medalje i pehar uručili su im gradonačelnik Križevaca Mario Rajn, župan Darko Koren, direktor turnira Damir Kamenović, te predsjednik zajednica športskih udruga Križevci Josip Šikić. Drugo mjesto osvojila ekipa Aso Ponos, dok je treća bila Cafe Bar Doberman. Trofej Fair Play pripao ekipi Marčino iz Varaždina, a najboljim igračem i strijelcem turnira s ukupno 10 pogodaka proglašen je Kristijan Lovrić iz ekipe Super Sport Casino Night Bar Snoopy, dok je najbolji vratar turnira Amar Duro također iz iste ekipe. Evo, prije svega čestitke na pobjedi. Na kraju, kakav je osjećaj evo, pobjediti u Križevcima? Iskreno hvala na čestitkama, osjećaj jednostavno, ne znam, neopisiv. S obzirom na našu mladu ekipu, da smo svi, ne znam, 95. godište, 600, jedan dečko je samo mrvicu stariji. Najveći doseg koji smo do sad mogli napraviti, evo ga, tu je. Došao je, poslije kutije, jedan od najboljih turnira u Hrvatskoj. Nagrada organizacija je stvarno vrhunska. Hvala organizatorima, hvala svim ekipama. Ne znam, osjećaj jednostavno neopisiv. Možete nam malo opisati ovu finalnu utakmicu, na kraju više koncentracije, možda i sreće ste imali? Pa ne znam, dva puta smo vodili, oni su se dva puta vraćali, ne znam je li sreća ili nesreća. Momci su već dva puta prošli na penale, gledali su nas, mi ih dobro pucamo, ja ih dobro branim, tako da je u tome moglo biti svakakvih faktora, ali hvala što je sreća bila na našoj strani. Dobili ste i nagradu za najboljeg golmana, pa što vam znači ta individualna nagrada? Pa individualno meni osobno ovako ništa previše zato što nemam sreće s tim, ali drago mi je da sam ga na ovako velikom turniru dobio. Zahvalan sam ljudima što su odlučili tako. Hvala im. Kristijan Lovrić, najbolji strijelac, najbolji igrač ovoga turnira. Prije svega čestitke. Evo, možete nam vi opisati vaše osjećaje sada kada ste prvi? Pa prije svega hvala lijepo. Pa ne znam šta vam rekao u ovom trenutku. Presretni smo svi. Ovo je jedan od najboljih, ako ne i najbolji turnir u Skutiju Šibica. Strašno dobro organiziran turnir. Tako da evo, presretni smo. Prošle godine su dečki bili treći, ja nažalost nisam bio mogućnost igrati s njima. Ove godine prvi, evo šta da vam kažem, sreća velika do neba. Tako da, eto, sretni smo svi jako. Možete li malo prokomentirati ove penale na kraju?
Pa znali smo da imamo iza sebe, ako dođe do penala, znali smo da imamo Duru, golmana koji će pokupiti ono što treba pokupiti. Dečki su iz ASA stvarno istrpljeni, isto igrali su par turnira, promašili su penale, Lutrija, mi smo dobili, tako da eto. Kakve su bile druge ekipe, kako je bila konkurencija? Pa izuzetno jaka, jer sve najbolje ekipe na kutiji šibica što igraju, igraju ovdje. Tako da ako gledamo da je jedan Doberman treći koji ima u sebi reprezentativce Hrvatske, Slovenije, onda vidimo da smo stvarno napravili izniman uspjeh. Portal sportnedjeljom.hr. Saznajte na vrijeme sve uz vaš sportski džoker. sportnedjeljom.hr. I dok naše djevojke, naša publika, košarkašice, Folka Borov je ugodno grickaju, tako slatko grickaju Dorina čokoladice. Da. Mi ćemo slatko najaviti sljedeći prilog, ali prije toga moramo reći da su vaterpolisti Juga pobijedili u Ligi prvaka mađarski OSC 12-10. Često u emisiji Sport nedjeljom pratimo sportaše sa invaliditetom. Jesi ikada vidjela, mislim da jesi, da si čak i radila prilog o sportašima, skijašima sa invaliditetom? Jesam. Prošle godine kada je bio Europski kup, a ove godine prvi put u Zagrebu održan je čak Svjetski kup i to na Sljemenu. Idemo vidjeti. Početak godine tradicionalno je vezan uz sjajne skijaške događaje na Sljemenu. Usprkos višim temperaturama odlično su odrađene dvije velike manifestacije. Nakon Snježne kraljice, dva dana Crveni spust su okupirali skijaši sa invaliditetom po prvi put u okviru utrke Svjetskog kupa. Bilo je još naravno natjecanje u povijesti na Sljemenu za sportaše sa invaliditetom, ali nikada ovako jako, ovako moćno. Našu reprezentaciju s ponosom su, rekli bi, i vrlo zadovoljavajuće predstavili Dino Sokolović i Damir Mizrak. Nakon što je prvog dana natjecanja osvojio drugo mjesto, najbolji hrvatski skijaš sa invaliditetom Dino Sokolović u drugom nastupu na sljemenskom crvenom spustu nije uspio završiti utrku. Sokolović, koji nastupa u konkurenciji sjedeći skijaša, je u prvoj vožnji slaloma načinio pogrešku i odustao od daljnjeg natjecanja. Evo Dino, dojmovi nakon ove druge utrke. Ovo Sljeme je očito ukleto za nas. Nas Hrvate, ne? Pa ne moramo osvojiti. Ali dobro, s obzirom na temperaturu, staza je bila ok. Borio se jesam, a nisam uspio jednostavno. Kaj tu je? U konkurenciji sljedeći skijaša pobjedu su izborili Francuz Frederic François i Austrijanka Claudia Leš. Utrka je bila vrlo teška zbog visoke temperature, staza je bila vrlo zahtjevna, no sretna sam što sam završila utrku i to s vrlo dobrim rezultatom, tako da sam zadovoljna. Drugi hrvatski predstavnik Damir Mizrak s vodičem Lukom Debeljakom je u konkurenciji slijepih i slabovidnih u prvoj vožnji bio sedmi, da bi svoj rezultat znatno popravio zauzevši četvrto mjesto. Pa prva vožnja je bila solidna, uz nekoliko grešaka, ali ja mi reći onako solidan rezultat. Greške su mi jedno znači da znači mogu i bolje, jer su to neke greške na koje mogu utjecati odmah. Pa malo dekoncentracije vjerojatno, malo sam se borio sa stavom, previše sam bio na iza, kako bi rekli, na petama i to me onda koštalo zjetanje. Ocjena cijele sezone? Pa za sad sezona, pa dobro, nismo imali puno utrka. Kao što je ovdje su malo teži uvjeti, ali se održale utrke negdje nisu. Pa rekao bi da je za sad očekivano, nekako očekivanoj razini, ali sa velikom naglaskom da može bolje sigurno i u sljedećim već utrkama. Još imamo nekoliko utrka u prvom mjesecu s kojima lagano dižemo formu i za kraj naravno Paralimpijske igre na koje trebamo doći najspremniji i tamo ćemo vidjeti šta će se dogoditi. Kod slijepih i slabovidnih skijaša slavio je Rus Ivan Francev, a u ženskoj konkurenciji Australka Melissa Perrin. U konkurenciji stojeći pobijedili su Rus Aleksej Bugajev te Francuskinja Marie Bochet. Vrlo sam zadovoljna svojim nastupom, nije bilo lako. Ovo je bila posebna utrka. Skijali smo u večernjem terminu po vrlo mekom snijegu, neuobičajenom za siječanj. Tako da nije bilo lako, ali sve je prošlo dobro.
Natjecanju Svjetskog kupa nazočila je državna tajnica za šport Janica Kostelić, koja je tom prilikom istaknula važnost ovog natjecanja kao nastavak skijaških natjecanja nakon Snježne kraljice, istaknuvši vjeru da će Svjetski skijaški kup za osobe sa invaliditetom i sljedećih godina održavati se u Zagrebu. Posebno se osvrnula na činjenicu da smo i ovoga puta pokazali se kao dobri organizatori i da je lijepo nastupati pred svojom publikom. Na sljemenju smo zatekli prvog čovjeka Paraolimpijskog odbora, Ratka Kovačića. Evo, gospodine Kovačiću, po prvi put skijaši s invaliditetom na Sljemenu, organizacijski sve je prošlo, čini mi se, u redu. Da, po prvi puta na World, dakle na svjetskom kupu u paraalpinskom skijanju, a prošle godine smo imali evropski kup. I evo, organizacijski sve teče u redu, vjerujem da će staze i sutra izdržati, tako da održimo i drugi lauf. A evo, možemo biti jako zadovoljni sa nastupom naših, pogotovo Dine Sekolovića, koji evo i ovim nastupom i danas osvojenim bodovima povećao je vodstvo u svjetskom kupu. I to je dobar nagovještaj za Pjongčang. Ja se nadam da je to dobar nagovještaj, nikad ne treba treba biti optimističan, ali evo, Dino i diže i formu i vjerujem da će i naši alpinisti nastupiti u Pjongčangu u punoj formi i da ćemo imati i tamo uspjeha. Evo, ovo je odlična veza u stvari sa svjetskim kupom, ovaj paraolimpijski svjetski kup. Je li moguće da i ovaj paraolimpijski svjetski kup na Sljemenu postane nekako tradicija? Pa mi to želimo. Mi to želimo, pogotovo nakon Snježne kraljice, da se održava i svjetski kup tradicionalno ovdje na Sljemenu. Jasno, sve ovisi o vremenskim uvjetima. Evo, sada staza, zahvaljujući ljudima iz Skijaškog saveza, će biti sve u redu. Ako nas poprate vremenske prilike i organizacijski, možemo dizati taj svjetski kup, a isto tako onda i natjecateljski, i vjerujem da će postati tradicionalno nakon Snježne kraljice da se održava i svjetski kup. Hrvatski paraolimpijski odbor i grad Zagreb po prvi puta ugostili su najbolje svjetske skijaše sa invaliditetom, a u dva dana slalomskih nadmetanja nastupilo je 69 skijašica i skijaša iz 17 zemalja s 4 kontinenta. U dobrom ritmu, nakon naših heroja, skijaša paraolimpijaca, idemo mi sa jednim našim herojem, definitivno obilježuje, pa možemo kazati, etapu sporta nedjeljom. U 27. godini života odlučio je prekinuti svoju vrlo uspješnu taekwondo karijeru. Stoga smo ga pozvali u emisiju da, kako je počeo ovdje i najavljivati svoje uspjehe, tako i da je zaključi priču na tatamiju kao sportaš, a onda, vjerujemo, vrlo brzo i uspješan trener. Dame i gospodo, Filip Grgić! Uvijek! Prijatelji, dobrodošao! Filipe, hvala ti lijepa na dolasku i malo se miješaju osjećaj zadovoljstva, ponosa što smo družili se svih ovih godina sa sportskim tvojim uspjesima, a veselimo se onom drugom životu koji će, vjerujemo, sigurno biti još uspješniji nego što je bilo na samom borilištu kao aktivan natjecatelj. Odluka da se u 27. godini prestaneš baviti uspješno kao do sada taekwondom, razlozi, zasićenje. Prije svega, hvala lijepa na pozivu i hvala vam što ste kroz cijelu moju karijeru bili uvijek tu, uvijek me pratili. Ovo je bila jedna od mojih prvih emisija gdje sam uopće gostovao, tako da eto, ovim se putem zahvaljujem. Da, nakon 24 godine svoje natjecateljske karijere odlučio sam završiti tu natjecateljsku karijeru. To nije odluka koja je došla preko noći. Moje zadnje natjecanje su bile Olimpijske igre u Riju. Nakon toga sam uzeo natjecateljsku stanku, trenirao sam normalno, međutim, tražio sam motiv kako dalje, šta dalje i eto, odlučio sam sada, jednostavno sam ispunio sve svoje ciljeve i da krećem novu stranicu i krećem u nove sportske izazove. Prije kratkog predaha za PP, 24 godine karijere, crni pojas prvi dan, član reprezentacije od 2003. godine, osvojeno svjetsko prvenstvo sa 17 godina, dakle, eto sad već davne, 2007. vice prvak Europe, jedini taekwondo koji je taekwondoist muški koji je završio na jednim olimpijskim igrama, kao što smo rekli, u Riju, proglašen te 2007. koji u stvari odmah u startu je bilo prejako najjače, proglašen sportašom godine za po izboru Hrvatskog olimpijskog odbora, nagrada Dražena Petrovića. Znači, okreće se list, je li žališ za ičim?
Pa ne žalim za ničim. Bilo bi jako nezahvalno da žalim. Jednostavno ispunio sam sve svoje snove, ponosan sam na sve rezultate. Svjetsko zlato je definitivno nešto što je moj najveći sportski uspjeh. To i danas u sportskim krugovima u Hrvatskoj je jedan od tri svjetska zlata u svim muškim olimpijskim pojedinačnim sportovima. Prvo je svoj Ivica Kostelić, nakon toga ja i sad gimnastičar Tim Srbić. Tako da sam iznimno ponosan na te rezultat. Napomenuli ste, tu su tri europska srebra. Nastupio sam na olimpijskim igrama, to mi je bio najveći san. Mislim da je to san iz svakog sportaša. Osjetiti taj najveći sportski događaj. Nažalost, eto, nisam uspio osvojiti tu olimpijsku medalju. To je ostalo, ajmo reći, žal za tim. Međutim, ali ima NBA igrača vrhunskih koji nikad nisu osvojili NBA prste. Znaš, pa isto su u kući slavni. Taekwondo je 16 najboljih na olimpijskim igrama i stvarno nijanse odlučuju. Eto, nažalost, ovaj put bilo mi je iznimno žao, ali eto, nisam bio razočaran jer velika mi je bila čast što sam uopće prvi Hrvat koji je nastupio na olimpijskim igrama u taekwondo. E, mi ćemo samo kratki predah napraviti zbog PP-a. Moramo mi dalje živjeti da bi mogli raditi, a da bi mogli prezentirati ovako sportaše, nove mlade sportaše koje ćeš, siguran sam, ispucati iz svog kluba. O tome ćemo u nastavku. A Tina ti je odlučila malo da pripremiti, evo, malo da si grickaš čokoladu. Što? Dorina čokoladu od Kraša, dok ide promidžbeni program. Dorinicu, lagano, kako se... Da, to se zove... Kako se to zove? Jadro. Ne to, ne čokolade, kako nešto daješ, je to mito, korupcija. Ne. Šalimo se malo, naravno, zasladite se uz Jadro čokoladice, a mi ćemo se zasladiti uz 3 minute naših partnera. Vraćamo se u studio, Filip Grgić, naš taekwondo reprezentativac. Ja sam je gledao u svitanje dana, u tihim noćima od zvjezdanog sna. Rumenim sutonima ona me ljubi, zelenim poljima i beskrajem dna. Ja sam je gledao kroz kapljice kiše, ona je svjetlo što me vodi kroz noć. Olujnim valovima ona me njiše, ona je ljubav koja ne može proć. Ja bi ugledao sunce kad bi ugledao nju, ja bi imao ljepotu da je pored mene tu. Ja sam znao da ću svoju ljubav pokloniti njoj, mojoj lijepoj zemlji Hrvatskoj. HEP, više od struje. Osvježi se, budi spreman, sa Guaro voda, samo u Lidlu. Lidl, fresh food partner Europskog rukometnog prvenstva. U ordinaciji fizikalne terapije Medeor na adresi Koturaška cesta 71 u Zagrebu, stručni tim fizioterapeuta i osteopata primjenjuje najsuvremenije metode prevencije i liječenja sustava za pokretanje, bolnih sindroma kralježnice, sportskih ozljeda, ortopedskih, reumatoloških i neuroloških oboljenja. Na području grada Zagreba pruža usluge zdravstvene njege, fizikalne terapije, medicinske skrbi i pomoći u kući bolesnika. Koji je učinak vitamina B5 na primjeru jedne zanimljive zajednice? Postanite alfa mužjaci, svježa doza vitamina. U ugodnom rustikalnom ambijentu na 2 etaže s terasom u Korčulanskoj 1 u Zagrebu smjestio se vaš omiljeni restoran Gladne oči. Na novoj lokaciji osjetit ćete prepoznatljive mirise pravog roštilja na drveni ugljen iz vlastite proizvodnje. Uz ponudu hladnih i toplih predjela nudimo čobana ste brojna jela s roštilja s velikim izborom priloga i salata. Zastupljen je i naš Jadran s ribom, s posebnim naglasom na odrezak od tune s roštilja. Sve te specialitete oplemenit će veliki izbor vina iz svih regija, uz iznimno povoljnu cijenu i na čaše. Restoran Gladne oči, Korčulanska 1 u Zagrebu, organizira poslovne ručkove, večere i ostale razne prigode. Hvala vam na povjerenju i posjetite nas. BB Shoes, Ilica 21 Zagreb, salon cipela Zlatko, tradicija, kvaliteta i trajnost.
frizerski salon Hair Point Zagreb. Sve što vaša kosa treba. Hair Point Zagreb, Trnjanska cesta. Evo nas nazad u samom finišu emisije Sport nedeljom, 503. izdanje, 12. sezona. Filip Grgić, naš bivši, sada već tekmando reprezentativac, odlučio se prekinuti karijeru. Vidjeli smo po novinskim člancima da su odmah mediji malo prepoznali jednu zanimljivu priču, pogotovo kad svjetski prvak se tako rano odluči napustiti karijeru. Ali ajmo sad, okrenuo si Novi list, krenuo si, pojio si čokoladu, došao si sebi i sad mi reci, ideš u pravcu trenerskih voda, osnivaš klub, čuli smo, Ptičice su nam javile. Da. Pa ja sam cijeli svoj život posvetio tekvandovu i ono u čemu sam najbolje je tekvando. Jer smatram da sve svoje znanje i iskustvo, sve svoje znanje i iskustvo koje stječete, ako vi ne volite ono što radite, uzalo na to znanje, a ja imam neopisivu strast prema tekvandovu i volim ga. I smatram da ono di sebe najviše mogu dati je trenerski dio, odnosno osnovati akademiju Filip Grgić, gdje ću stvarati nove kvalitetne vrhunske sportaše. Moj cilj je ponovo biti najbolji, ali ovaj puta sada kao trener stvoriti jedan veliki klub, najbolji klub u gradu Zagrebu. Ja sam spomenuo čak jedan put kluba 1000 članova, pa me mnogi pitaju zašto, isključivo zato što ja naš klub postoji takav tekvando klub Marjan iz Splita koji okuplja toliko članova, 1000 članova, 25 zaposlenih, stvarno rade sustavno, stvaraju kvalitetne sportaše i mislim da je to put svakoga kako bi trebao ići. To je moj cilj i svo svoje znanje i iskustvo prenijeti na te sportaše. Imamo mi iskustva i rekao si sad i splitski klub, pa onda tekvando klub Jastreb iz Zagreba. Tamara Predegan radi sjajne stvari, pogotovo s mlađim kategorijama. Pa imamo u drugim sportovima braća Žugaj su u Hrvanju, pa vidim da je i Dom Johnny krenuo u nekakve solo vode i tako u karateu. Dok malo gledamo borbe tvoje, dok si bio aktivan, želju si sad na neki način rekao, ali gdje bi taj tvoj centar bio, gdje bi akademija, gdje je zamišljaš, gdje je vidiš? Pa tekvando centar će biti naravno u Zagrebu. Trenutno lokacija se još traži i to je u stvari jedina stvar koja trenutno nedostaje. Čim taj uvjet, tu lokaciju, odnosno dvoranu osiguramo za sportaše, akademija će krenuti sa radom. Koliko može grad Zagreb pomoći tome, s obzirom da je uvijek je i gradonačelnik grada Zagreba i grad Zagreb i pročelnik Ivica Lovrić, Zagrebački sportski savez, Nikola Dragaš i Zdenko Antunović, uvijek su imali sluha za sportaše, pa i za tebe. Očekuješ li pomoć možda od njih? Pa grad Zagreb i gradonačelnik Milan Bandić su kroz niz konkretnih dijela pokazali da vrednuju, odnosno da cijene ono što se napravio za zagrebački hrvatski sport. Tako da vjerujem da će i ovaj puta, međutim, ja od svojih snova neću odustati i akademija će krenuti i sa radom. Kad krene s radom, kad očekuješ onako prve polaznike, onako ozbiljan sustav rad? Koliko će ti trebati? Teško je to sad reći, međutim... Šta očekuješ iz iskustva drugih? Pa iz iskustva drugih očekujem da je to sigurno put koji je težak, koji svaki put koji se ovoga kreće iz početka, iznova nešto se stvarat. Međutim, ja ću dati sve svoje iskustvo, svoje znanje i svu svoju energiju na to. I kao što sam bio najbolji u svojoj natjecateljskoj karijeri, probat ću isto tako biti i u ovom dijelu. Kad govorimo o tekvandovu, je li ti drago da si se bavio tekvandovom u životu? Sad kad gledaš, jesi li požalio što nisi u nekom drugom sportu? Pa ne, definitivno. Ja sam se bavio i tekvandovom i nogometom istovremeno. U jednom trenutku sam morao odlučiti za jedan sport, odlučio sam se tekvando i danas bi to ponovio. Tekvando je mene odgojio, tekvando mi je sve dao u životu i da nisam osvojio niti jednu medalju prijateljstva koje sam stekao, to je nešto neprocjenjivo. Filipe, hvala ti lijepa na dolasku emisiju. Evo, kratko i jasno, djevojke, može jedan lijepo veliki pozdrav za našeg prijatelja Filipa Grgića. Nekako sretni smo zbog tvoje nove karijere, novog životnog puta. Željeli bi da si još bio na tatamiju, jer znamo da gdje god je Filip Grgić da je nekako veselje u dobrim rezultatima, ali u svakom slučaju bilo gdje, bilo što da radiš, sport nedjeljom uvijek će ti biti negdje onako zaštita iza leđa i vjetar pokretač koji će ti dati u tatim trenucima kad bude trebalo onako jedan pogonsko gorivo da ideš naprijed. Hvala ti lijepo na svemu ono što si učinio za sport. Hvala vama.
Hvala vama i hvala ovoga emisiji Sport nedeljom što me uvijek pratila moje natjecanje karijere i nadam se da će isto tako biti u budućnosti. Prijatelju, ruka, svako dobro želim. A za kraj počeli smo malo onako veselom tonu, zezali smo se kako Sport nedelje uvijek zna. Sad mrzimo ove detalje, ove minute u kojima jesmo. Previše smo ljudi nekako otpratili na onaj drugi svijet, kažu bolji svijet. Od, evo, recentno Mate Čuljak, naš prijatelj, malo nogometaš, pa evo do, nažalost, prije koji dan i još jednog našeg prijatelja iz Velike Gorice, legendu kutiju šibica, legende kutije šibica Damira Bogovića, sportskog zaljubljenika, entuzijasta, malo nogometaša, veliko nogometaša koji je odgojio veliki broj sportaša. Preselio se na neko drugo bolje mjesto, ono što smo rekli, i vjerujemo već sad odrađuje sjajne treninge kao što je to radio za svoga života. Ovo su njegove minute, ovim putem Sport nedjeljom. U ime cijele programske ekipe, obitelji Bogović izražava sućut supruzi i njegovoj djeci. Nema gorih tema, nema gorih priloga od onih kada se opraštamo s našim sportskim prijateljima. Ili starimo, ili dugo trajemo, ili puno poznajemo. Bit će da je sve pomalo. Nadali smo se da je prokleta 2017. iza nas uzela nam i neke divne ljude. Kada ono šok, nevjerica, sa prvim zrakama svjetla u novoj. 4. ovog mjeseca u Velikoj Gorici napustila nas je još jedna legenda kutije šibica. Damir Bogović, ili kako su ga od milja zvali, Bogi, Bogec. Nastupao je za mnoge malo nogometne momčadi, ali najveći trag ostavio je ekipe Kera Komerca, s kojim je usvojio kutiju šibica još davne 77. Bila je to ekipa sjajnih imena Gričar, Mićo Vujanić, Bogović, Kalečak, Šafarić. Uz mali nogomet ostavio je trag i u velikom nogometu gdje je igrao profesionalno u ekipi Nogometnog kluba Zagreb. Kao trener radio je sjajne stvari u Nogometnom klubu Gorica, gdje je trenirao brojne generacije, izbacivši mnoge talente kojima se ponosio sve do zadnjih trenutka svog života. Damir Bogović, Bogi, imao je i tu sreću, iako je još puno toga trebao nam dati, da je iza sebe ostavio veličanstvenu obitelj, s kojom se posebno ponosio. Sin i kćerka također sportaši, Una u odbojci, a mali Damir naravno u nogometu. Volio je sve sportove, ali nogomet je živio. Bog je za života bio tih, nije o sebi previše govorio, ali se znalo, osjetilo se pogotovo na nogometnim terenima kada je kročio koliko su ga ljudi i ostale legende cijenile. Krasila ga je odlučnost, a za predaju, za tu riječ nikada nije znao. I ovoga puta, kada je bolest bila jača, naš Bogi se predao nije. Samo je odlučio potražiti neke nove talente. Negdje, kažu, na nekom boljem mjestu. Jer Bog zna koga uzima. Uzima najbolje. Tu smo. Tu smo. A sad slijedi točka na i, by Vlado Turković, pa ćemo malo o košarkaškom klubu. To je bez najboljeg igrača, Dunja Kotpo, do kraja turnira. A Slovenci i Makedonci napravili pravi štimunk u Zagrebačkoj areni. Vujović ljutit na suđenje, izjavio je idem u Rudare, vjerovatno će mi to biti lakše. Na nogometnim terenima započele pripreme, a i stišava se sve oko prelazaka igrača. Najviše trgovala Rijeka, ostatak klubova radi prema planu i programu, jedino Istra još ne zna ništa. Upitno je što ih čeka u nastavku. U susretu 12. kola prvenstva Hrvatske za košarkaše Cibona je u Zaboku rutinski pobijedila domaćina 97-68, dok je Cedevita nadigrala Šibenik 88-58 i ostala na vrhu ljestvice sa 100%-nim učinkom, dok je Šibenik drugi s omjerom 9-2. Na Australijan Openu Marin Čilić postavljen je za 6. nositelja. Ćorić kreće protiv Australca Milmana, dok Karlović čeka Srbina Gjera Lasla. Kod djevojaka Ždrijeb je odlučio da će Dona Vekić igrati s Japankom Hibino. Lučić Baroni brani lanjsko polufinale protiv Amerikanke Rogers, dok je Ana Konjuk otkazala nastup zbog ozljede. Hokejaši Medveščaka su u 39. kolu EBL lige izgubili kod Lisica u Bolzanu 6-3. Trenutno su šesti s 55 osvojenih bodova. Hrvatski skijaši su u švicarskom Vengenu. Treba spomenuti prošle tjedne bodove koje je osvojio Matej Vidović 23. mjestom u slalomu Adel Bodena. Bilo mu je to drugi puta u karijeri koja mu je sve bolja.
Nakon što je saznao ime svog trećeg protivnika, hrvatski boksački profesionalac Filip Hrgović zaputio se na završne pripreme u London, gdje ga čeka meč s Englezom Tomom Littlom, 30-godišnjakom koji iza sebe ima 10 pobjeda i 2 poraza. I evo za sam kraj, sa mnom je ovdje jedna prekrasna cura, ime i prezime i koji klub predstavljate? Ja sam Lena Hitrec iz ženskog košarkaškog kluba Folka Borovje. I da. Ovo je koja generacija i da li osvajate cure? Pa da, evo ovdje imamo kadetkinje i juniorke. Da, bili smo sad na nekom turniru u Poreću, mlađi kadeti su bili prvi, mi stariji smo bili četvrte. Hvala ti, evo ti jedna čokolada od mene. Vidimo se, poštovani gledatelji, za tjedan dana ostanite uz program naš i naravno pratite Sport Nedjeljom i dalje. Ovakvu ljepotu samo imate na jednom mjestu. Sport Nedjeljom, lijep pozdrav!